Podatak da od 2005. nije došlo do sastanka međudržavnog vijeća za saradnju dvije zemlje, te da na stolu čeka rješavanje brojnih i otvorenih pitanja, samo su dio razloga zbog kojih je bosansko-hercegovački šef diplomatije kao svoju prvu zvaničnu destinaciju izabrao baš Beograd. Sastanak sa Borisom Tadićem uvodi u seriju sastanaka koje će gospodin Lagumdžija sutra imati u glavnom srbijanskom gradu. Ima neko iz Sarajeva. Pozdravite, molim vas na moje. Hvala. Pozdravite mi Sarajevije, molim vas.